Zašto je Mijo Cvijić interesantan i za nas? Cvijić je rođen u Jajcu. U službenoj biografiji naveo je podatak da je bio komandant odbrane grada Jajca. Ne samo da nije bio komandant, već upućeni u ratna dešavanja u Jajcu tvrde da ni puške nije zadužio. Od lažnog patriotizma do profiterstva. A kada se zna da je Cvijić za mjesto stanovanja u Hrvatskoj prijavio drvenu baraku na livadi u Somboru, sve je mnogo jasnije o kakvom je bojovniku riječ. Naš prilog večeras objavljuju i kolege sa Hrvatskog RTL-a. Dobro večer. Rođen u Jajcu, a odrastao u Đakovu, no u rodnom gradu je gotovo nepoznat. Ne znam. Prvi put čujem za tu čovjeka. Nije mjesto rođenja jedina veza penzionisanog hrvatskog pukovnika i bivšeg pripadnika specijalne policijske jedinice Lučko sa Bosnom. Ogor! Mijo Crnoja navodno se hvalio da je bio zapovjednik odbrane u Jajcu. I u zvaničnoj biografiji na stranici vlade piše da je Crnoja kao dobrovoljac bio u Bosni i Hercegovini od jula 92. do septembra 93. godine, ali ne i na kojoj dužnosti. Ja vam jedno mogu reći, ja sam bio među tim organizatorima otpora kad je u pitanju područje ovo gore Voljak, Bara. Mijo Crnoja nije mi poznat. Ja znam da je u Jajcu bio Blažević Stjepan, komandant odbrane HVO, dok je kod nas bio Mujo Kadrić. Armija i HVO imali su zajednički štab odbrane koji je funkcionisao sve do pada Jajca u oktobru 92. godine. Nakon toga stanovništvo je izbjeglo, a pusto je ostalo i rodno selo do jučerašnjeg ministra. Evo nas u selu Karići kod Jajca, odavde potiče porodica Crnoje. Nakon rata u selo se vratio i veliki broj rođaka aktuelnog hrvatskog ministra branitelja. Crnoja je jedna od najbrojnijih porodica u selu, no rođaci nisu htjeli pred kamere, ljuti su na medije. Ipak pričaju kako je njegova porodica odselila u Đakovo kada je Mijo imao 7-8 godina. Da vidite, na kraju one puta, vidio ono dvako drva, tu je bilo njegova. A vratio se 92. kao dobrovoljac sa iskustvom u specijalnoj policiji. Nakon rata Mijo je radio u osiguranju Hrvatske ambasade u Albaniji te konzulata u Mostaru. U Jajce je povremeno dolazio, posljednji put u septembru na 20. godišnicu oslobađanja Jajca, i to kao pratnja hrvatske predsjednice Grabar Kitarović. Ne mogu se sjetiti, bili smo u različitim postrojima, ja sam bio u armiji, oni u HVO, pa nisam ga nešto sam poznao. Ja nisam bio u ratu, ali ja vjerujem da je pošten spram roditeljima i poštenje roditelja govori kako su ga odgajali i kakav je čovjek. Ja mislim da je dobar čovjek. Znam Crnoje, ali vjerujte da ne znam to. Mislim, znam sve Crnoje. HDZ-ov ministar branitelja već je prošlost, iako negira optužbe da je zloupotrijebio stambeni kredit, prijavio lažno prebivalište, te da je bio prijavljivan zbog nasilja, podnio je ostavku. Na prvu je razočarao dobar dio hrvatske javnosti, no nije imao priliku da ostavi bolji dojam i na hrvatsku braniteljsku populaciju. Zašto to niste?